profesore Tuđman tijekom kampanje, Kolinda Grabar-Kitarović izrazila je kao i svojedobno prije 15 godina Stipe Mesić namjeru da preseli taj dakle, ured predsjednika s Pantovčaka. Spominjala je Visoku ulicu. Evo, Zoran Milanović sada je ispunio tu želju. U čem je onda problem? Očigledno problem jedne strane je želja predsjednice da se racionaliziraju poslovi, odnosno troškovi oko ureda predsjednika, a s druge strane je kako to provesti. Jer naprosto ako uzmete logiku velikih brojeva, ured predsjednika na Pantovčaku ima taj jedan glavni objekt, ima još vilu Prekrižje, vilu zelenu vilu ili kako se zove, još nekakav objekt u Samoboru. A ovdje vila, ova rezidencija u Visokoj je samo tad odjeljena ovom odlukom, premda njoj pripadaju još dva objekta u Mesničkoj i još jedan drugi objekt. U taj objekt naprosto ne stane 150 ljudi, onih koji rade na Pantovčaku, i to je naprosto disfunkcionalno. Dobro, ali novo izbrana predsjednica je rekla da će reducirati broj ljudi. Pa reducirat će, ali to treba zapravo onda znači preuzeti ured, vidjeti, to organizirati i onda usuglasiti sa onim mogućnostima. S druge strane, postoji još nešto gdje mi zaboravljamo. Mi se ponašamo kao da je bilo koji predsjednik autonoman i sve treba podrediti njegovim željama ili nastojanjima, a da se ne poštuju standardi i norme koji se trebaju poštivati. Taj ured, ta rezidencija u Visokoj je objekt pod zaštitom spomenik kulture ili zaštite kako se to, konzervatora. S druge strane, tu sigurnosni standardi naprosto nisu po svim i ovim postojećim nalazima i po saznanjima od prije i u buduće, ako hoćete, nisu zadovoljeni. I s treće strane, naprosto sva ta dokumentacija koja postoji, na kojoj predsjednik radi, se ne može u ovih 10 dana ili koliko već ostaje, ili 2 tjedna, preseliti. Prema tome, to se radi naprosto na vrat, na nos, da bi se diskreditirala, po mom mišljenju, s jedne strane institucija predsjednika i s druge strane ponizila novoizabrana predsjednica države.